Nasrudin je kao dijete od 7 godina s knjigama u torbi pošao u veću školu. Sretne ga ondašnji car koji je svako jutro šetao bez pratnje da ga ne bi prepoznali. Car vidje po spoljašnosti dječijoj da je bistar, te se upusti s njime u razgovor. A kuda ti ideš, sinko? U školu. Uzmi ovaj zlatnik te kupi sebi šećerlama. Vidjet će me otac, on će me upitati otkuda mi zlatnik, pa će me poslije tući. Samo uzmi, pa ako tvoj otac uspita, ti mu kaži, dao mi je car, pa ti on neće ništa reći. Neće mi vjerovati. Zašto ti neće vjerovati? Zar car ikad daje samo jedan zlatnik? Ako mi napuniš torbu zlatnicima, vjerovat će mi se. Car pohvali mudrost dječakovu, napuni mu torbu zlatnicima i pošalje ga kući.